Napravit ćemo prvu pauzu u Mađarskoj već, jel? Se slažete? Apsolutno. Ma da. Lijepi pozdrav svima! U ovom videu pratimo putovanje zbora Ivan Plemeniti Zajec u Budimpeštu, gdje zbor treba nastupiti 6. srpnja. Svaka čast, bus ide na najuže ulice, kreće se svaka čast. Se zove Podena Negača, ako ste možda čuli. Ne, nisam. Znači, to je mađarski, ajmo reći, možemo konferenciji ljudevitom daje. Domovini budi vjeran, oj Mađaru, jel? To je jedna od njega. Jedan od 4 grada koji se smjestio na Dunavu, a jedini koji ima ime kraljice Dunava. Glavna budipeštanska tržnica i Ivan Plemeniti Zajec. Molim, možete mahati. Maho, ti ne maho. Slična je ograda. Kaj, kao u Pragu? Da. Zato ti snimaš, sad ću ti ja popiti. Nemoj! Još jednom za kameru, živjeli! Krenu smo. Šta hoćeš? Hoću da nas otkrivaš. Jel živi? Da se vidiš. Sada je ovaj lančani most zatvoren za automobile i autobuse. Mi smo prolazili. Ali pazi, jebeš gradka ima sve mostove otvorene osim ovog. Srećen ti jedan. S moćnog Dunava promatramo ova impresivna zdanja na brdovitom Budimu, a s druge strane ništa manje impresivnu Peštu u nizini. Jesu to nekad uistinu bila 2 grada? Ljudi su sazidali u 2, a kasnije brojnim mostovima spojili u 1. Možda bi bilo svježije da je Dunav uistinu plav. Zašto ga je Strauss zapravo nazvao plavim? Je li to možda bio neki marketinški potez? Ne vjerujem da je bio marketinški potez. Jednostavno ta skladba je izvorno bila napisana u formi satire za zbor, imala je tekst, kasnije je prerađena u ovo djelo kako nam je danas poznato, a naziv je jednostavno ostao. Bravo, dobro si dirigirala, premda u 16. taksu nisam bila baš siguran. Čekaj, još jedno PC za videokameru. Znači šta sad? Tu smo pored čega? Pored zgrade koja se zove Kita. Dobro, Kit. To sam te. I šta, kažeš ti to arhitektonski? Ko čudo, jer pazi, između 2 secesijske zgrade je ono potpuno nova ali dobro izgleda. Konstrukcija koje rep viri između 2 ova stara zdanja. A uopće nije loše. Predobro. Predobro je. Zanimljivo kako riječi, pa čak i samo naziv, ako ga povijest sačuva u toj formi, može imati značajan utjecaj na ljudska uvjerenja, pa čak i stoljećima. Može čak ugraditi i kriva uvjerenja, a ako nisu utemeljena u nekakvoj iskustvu, može čak izgraditi i fiktivnu stvarnost. Malo zastrašujuće, no unatoč boji ne možemo zanijekati koliko je impresivan Dunav. Naravno, jednako je zadivljujuć kao i Budimpešta, a posebno ako ju obilaziš u dobrom društvu.
Thank you. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye. Bye. Bye bye. Thank you. Bye. Znači šta idemo najstariji, najplići metro idemo sad. Jel tako? Jel tako rekao? Kako je rekao? Samo jedan kat nisko. Znači jako je plitki. Ali pusti to. Evo. Kako stara je. Starinski pozdrav. Vozeći se starim i novim metroom, došli smo do kraja ovog videa. Ponovno ćemo se u idućem videu javiti u epizodi 2 u kojoj će biti nastup našeg zbora, a Budimpeštu ćemo istraživati još sljedeća 2 dana.